ima van iz HNL-a, a to je najbolje šestice lige. Dakle, John Palmgren je pitao, Joža, iz tvoje perspektive po svemu što si vidio, ako možeš navesti tri najbolje šestice u HNL-u? Mogu. Nije tajna da sam ja jedan dosta veliki fan lika djela i rada nogometnog Josipa Mišića, tako da ako pričamo o šesticama u HNL-u, ne možemo dalje od Josipa Mišića. Sad smo malo prije smo razgovarali o Žaperu. Ono, možda se malo razvodnilo to s time što je on igrao i stopera i to malo seljakao se po pozicijama, svakako... Hrvatski John Stones. Da, svakako može ući u tu varijantu. Ono, ja bih tu spomenuo svakako Nejašmića koji možda sad nije bio i ozlijeđen i nema nikako da u kontinuitetu odigra nešto kao recimo Mišić, ali meni se on kao profilno poprilično sviđa u fazi napada, ali dobro, tu sam ga htio malo spomenuti. Recimo i Hođa je ove sezone odigrao poprilično dobro u Rijeci, ali ako baš moram reći tri, ajmo reći da su to Mišić, Žaper i Jurica Pršir. Bravo.